Neki od planiranih projekata koji su se u općini Dubravica trebali financirati kroz EU fondove, rebalansom su prebačeni za iduću godinu jer natječaji još uvijek nisu završeni. Bliži se zato kraju kapitalni projekt izgradnje zgrade javne namjene. Imamo, ostali su nam zapravo nekakvi unutarnji radovi, dvorište, dakle idemo sad u iskope, zemljane radove, nasipavanje grubim šljunkom i dok se to sve skupa sjedne, u proljeće planiramo asfaltirati parkiralište, urediti vanjsku rasvjetu i lagano privesti radove kraju, useliti dakle djelatnosti koje će tu biti. Dakle, imamo, to, već sam to više puta rekao, imamo ambulantu opće medicine, zubara i ljekarnu u prizemlju i gore ćemo imati tri prostora za poduzetnički inkubator. Dakle, moramo sve to skupa završiti praktički do kraja da bi mogli ići na etažiranje i sam upis zgrade. I evo, ja vjerujem da ćemo to sve skupa do negdje u rano proljeće lagano i završiti. Iako je financijska konstrukcija što se tiče zgrade javne namjene gotovo zatvorena, općina će morati ući u kreditno zaduženje kako bi se uredio okoliš i parking. Mi smo zapravo veliki dio sredstava osigurali iz raznih izvora, što nacionalnih, dakle što od ulaganja doma zdravlja u ovu zgradu, tako da smo mi zatvorili financijsku konstrukciju u jednom velikom dijelu. Imamo još nešto, dakle, za vanjski parking koji smo naknadno odlučili da ćemo i proširiti i povećati to, kompletnu parcelu ćemo pretvoriti zapravo u nekako parkiralište i u trg, tako da će to biti još jedno malo značajnije ulaganje. Tu ćemo se malo zadužiti na jedan dugoročni kredit po izuzetno niskim kamatama koje su danas na tržištu niske, nikad nisu bile toliko niske kao danas. A još k tome i HBOR nas prati, nas kao jedinice lokalne samouprave, tako da ćemo se praktički oko 1% će biti kamata i mi ćemo te radove i taj projekt time privesti kraju. Načelnik je podsjetio da je općina za svoje stanovnike nabavila kante za papir koje se dijele po kućanstvima, a tko ju do sad nije dobio, može ju preuzeti u redovno radno vrijeme općine.